Na Badnju večer 24. decembra gledate specijalno izdanje emisije Intervju 20 sa pobjednikom ovogodišnjeg US Opena, Marinom Čilićem. Da li imaš određeni pritisak zbog te pobjede? Da li se nešto promijenilo? Ovo gledam kao nevjerojatno pozitivnu stvar, nešto čemu sam težio naravno cijeli svoj život. Igrači me na drugi način gledaju, ali daje meni sigurnost da znam da vrijedim puno i da mogu to ponoviti. Jer i Bosna i Hercegovina i cijela Hrvatska je bila stvarno u deliriju, punoj sreći nakon tog mog velikog uspjeha i to bih definitivno želio ponoviti. A koga da izaberemo da pobjediš? Pa bilo koga, teško. Možda Đokovića? Pa bilo bi definitivno lijepo sa Novakom igrati finale, ali mislim, ne vjerujem da bi se njemu to svidilo da izgubi u finalu. S kim si najbliži ako si uopće blizu sa nekim? Pa mislim da sam sa Novakom najbliži. Kakav rezultat želiš ostvariti u 2015. dakle u narednoj godini? Definitivno bih želio osvojiti još jedan Grand Slam, jer bilo koji. Ivan Ljubičić kaže, Marin Čilić može biti svjetski broj 1. To je lijepo. To je lijepo za čuti. To je zbilja lijepo za čuti. Je li to cilj? Pa definitivno jest cilj. Svima htio bi zaželjeti zbilja lijepe dane, ove blagdanske dane i da eto, uskoro stiže i nova godina. Da ljudi pokušavaju iz dana u dan biti bolji i da iskorištavaju dane na najbolji mogući način. To je ono što najmanje možemo učiniti i da eto, pokušamo pogotovo biti složniji kao ljudi, kao nacija, da svima bude bolje. Ovo Letterman u Intervju 20, gdje ti je bilo bolje? Ovdje, definitivno. Intervju 20. Obavezno pogledajte.